Na svečanoj večeri za članove delegacije Skupštine grada Jagodine, na čijem se čelu nalazi predsjednik Jedinstvene Srbije i Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma, Marković je u svom obraćanju prisutnima rekao da je vakcinacija prioritet i da je vakcina jedina šansa da se što pre vratimo normalnom životu. Poštovane dame i gospodo, medicinski radnici, lekari, medicinske sestre, ove koji sede sa mnom, to su, neću reći najbolji lekari, ali najviše života spasili. I zašto oni sede za centralnim stolom? Zato što su na naš poziv primali sve pacijente i dolazili su od kuće i kada su bili dežurni, kad nisu. Jedan veliki aplauz za njih i za sve lekare i medicinske sestre. Danas smo bili na zelenoj pijaci, najvećoj zelenoj pijaci u Hurgadi, i mogu da vam kažem da već mi Srbi smo prepoznatljivi. Moj običaj je da pitam da li znate odakle je ova delegacija ili odakle smo mi, i oni kažu Srbija. Onaj ko kaže Srbija, mi kupimo nešto što nam nije za kupovinu, i čak sam si sekao meso, da im pokažem da i to znam, onima koji se bave politikom, a nisu obični ljudi. Ja samo želim da budem jedan od običnih ljudi i zato nisam hteo da prihvatim ministarsku funkciju, ni one tamo prethodne vlade, ni ove sadašnje, i hteo sam da im kažem da više radim najmanje od 5 ministara, iako nemam zvaničnu funkciju, nisam član Vlade Republike Srbije, ali sam jedan od običnih ljudi građana Srbije. Pa smo onda otišli da obiđemo Luku, inače Luka je tamo gde su oni čamci, malo manji, malo veći, i mi šetamo i pitamo, jedan konobar izašao ispred jednog velikog restorana, kažem, znaš ko smo? Kaže, da, znam. Iz Srbije, iz Jagodine. I mi ulazimo u taj restoran i jedemo, jako nam se nije ručalo, samo da mu napravimo pazar i da vidi da mi Srbi smo dobri kavaljeri, i ono što treba da radimo u narednom vremenskom periodu, svi mi koji se bavimo politikom, i ne samo oni koji se bave politikom, već i sve javne ličnosti, da iskoriste svoja svetska međunarodna poznanstva kako bi pomogli Srbiji da Srbija ekonomski stane na noge, mada nikada ekonomski Srbija nije bila jača nego posljednjih godina, nikada nije imala veću popularnost nego posljednjih godina, a kada su u pitanju istočne zemlje i arapski svet, mi znamo ne kako se lobiraju ti ljudi, već znamo šta njima treba, i zato bit ću najsrećniji pored kukuruza i žita, koje je već ugovoren da se iz Srbije izvozi u Egipat, izvozimo i srpsku jabuku, i krompir, i pasulj, i meso. I na taj način da punimo budžet Republike Srbije, da vi zaposleni u zdravstvu imate još veće plate, ako nikada niste imali veće plate nego danas. Nadam se da ovaj COVID i virus, koronu ćemo veoma brzo da ispratimo, i šta je najbitnije u Srbiji? Da se nastave svadbena veselja, da nam se deca rađaju, i da probamo da godišnje više dece se rodi nego što umre građana u Srbiji. I uvijek govorim i vama ću reći danas, i da vas zamolim, vas zdravstvene radnike, da svako ko dođe kod vas na pregled, pitate ga da li se vakcinisao. Ako kaže da nije, da ga ubedite vašom etikom i Hipokratovom zakletvom, da kažete da kad se vakciniše, čuvat će i svoju porodicu i decu i sve one koje poznaje, a posebno tamo gde su radna mesta, iako jedan za mašinom koji radi, a ima 10, 12 i 15 kolega, dobije koronu, automatski svi ostali idu u izolaciju. I molim sve lekara i medicinske sestre da se vakcinišu. I da to kažete u kamere, ne zato što sam vas ja naterao na to, nego zato što ćete imati manje posla. Na taj način ćemo da spasimo mnogo života onih pacijenata koji ne boluju od korone, a čekaju za neku operaciju i za neke preglede, ali korona ima prioritet. Mnogo COVID ambulanata ima u Srbiji i nema smeštenog kapaciteta za one koji imaju neki drugi zdravstveni problem, da ne nabrajam koji su to drugi zdravstveni problemi. Želim vam večeras da se lepo provedete. Sutra za vas je slobodan dan, za nas nije. Utorak idemo u Bedujsko selo i da vidite kako žive ljudi u Bedujskom selu, da imaju 25 litara vode po jednom stanovniku nedeljno, da vidite njihova razmišljanja i da se oni raduju za svaki dan, odnosno za sutrašnji dan, jer oni ljudi žive u posebnim uslovima, pa čak su se i oni vakcinisali. Ej ljudi, Betuini koji nemaju televiziju, nemaju društvene mreže, se vakcinisali. A u Srbiji, prva država Srbija je koja ima sve vakcine, imali smo prvi 4 vakcine u ponudi, a da se razmišlja o vakcinisanju. Hvala vam, nemojte da mi zamerite što je ovo bio jedan apel i predlog, a ne naređenje da mi sad vama nešto naređemo i nadam se da ćemo mi dobijati izveštaj svakoga dana, a posebno pošto najviše ima zdravstvenih radnika iz Jagodine, da na dnevnom nivou budu vakcinisani od 500 do 800 ljudi. Troškove celog putovanja i boravka naše delegacije u Hurgadi, uključujući svečane večere, platili su donatori. Za prisutne na večeri domaćini iz Hurgade organizovali su jednu atraktivnu orijentalnu tačku. Sa svim članovima delegacije. Marković se fotografisao i s osobljem egipatskog restorana Plaza, koji su za sve u Srbiji imali pozdrav. 4, 3, 2, 1...